Danas je ovdje promocija knjige o glazbi Zvonimira Berkovića, što me je posebno drago jer sam se tom knjigom dosta dugo bavila u velikoj želji da se pisani opus Zvonimira Berkovića, koji je inače poznat kao redatelj i kao scenarist, dakle njegov pisani opus o glazbi, njegov eseistički opus, da se na jednom mjestu sabere i da se da na uvid javnosti. I mislim da je to jako važno jer on bio briljantan eseist, što ljudi manje znaju. Više ga naravno znaju kao redatelja. I on zapravo nije puno pisao o glazbi, ali je to vrlo značajno. I ja sam eto imala priliku i želju i volju i od obitelji sam dobila dokumentaciju. Naravno, tražila sam još i u novinama da bih mogla napraviti ovaj izbor, koji sam onda uokvirila sa svoja dva teksta da bi bilo jasnije o čem se radi. Prvi tekst je predgovor. Naravno, svaka knjiga ipak mora imati predgovor u kojem sam rekla zašto i kako i šta je Berković, zbog čega je Berković kod nas važan i kao glazbeni pisac. A drugi tekst koji je na kraju umjesto pogovora sam napisala kao pismo njemu. Jer to u njegove tradicije, on je i živima i mrtvima pisao. Berk je mrtav 4 godine, ali ja sam napisala pismo koje onak počinje Dragi Berk. A zapravo ga izvještam o svemu užasu koje se u našoj kulturi ove 4 godine dogodio. Evo, to bi otprilike bila ta knjiga, sadržaj te knjige. Mene je potaknula moje divljenje prema Berkoviću, sam ga vrlo dobro poznavala i mi smo jako puno zapravo i surađivali, puno smo pričali o muzici, puno smo razgovarali o umjetnosti. On je bio jedan, kako se kaže, jedan erudit i zapravo jedan multitalent. Jedan čovjek koji šta god je počeo raditi, on to briljantno radio. I ja sam godinama tako s njim i razgovarala i sve. I kad je 4 godine nakon njegove smrti došlo do te ideje, onda sam bila stvarno sretna da su se okolnosti tako stekle da ja napravim tu knjigu. Pa ja ne znam, ja bi stvarno svima koji vole lijepo pisani tekst, inteligentno pisani tekst, tekst pisan s razumijevanjem, s nadahnućem i o lijepim temama. Naravno, nisu uvijek lijepe teme, on je bio sarkastičan, znao je biti ciničan, znao je govoriti o našoj kulturi na način na koji to treba. Sve je to ukomponirano, ali u jednoj krasnoj formi. Dakle, mogu je preporučiti svakome ko voli čitati. Ova knjiga o glazbi koju imamo pred sobom podijeljena je u 4 cjeline. Kritike, portreti, meditacije i razgovori. A sve skupa karakterizira ono što su bile i odlike Zvonimira Berkovića kao osobe. Analitičnost, praktičnost, polemičnost i subverzivnost. U segmentu glazbenih kritika, Berković ili ovaj izbor njegovih kritičkih tekstova fokusira se na Dubrovačke ljetne igre i Beč, iako ima i tekstova o koncertima Zagrebačke filharmonije i opernim izvedbama HNK. Današnji čitatelj ostaće možda zbunjen aktualnošću napisanog, jer je većina tekstova nastala sredinom 60. godina, a čini se kao da su napisani danas. Berković naime ne piše u maniri standardnog muzičkog kritičara i sam kaže da su kritike najdosadnije štivo na svijetu jer svi kritičari rabe iste fraze, već istinskog glazbenog poznavatelja, zaljubljenika i kroničara kojem je glazba polazište i temelj za širi uvid u opće stanje na kulturnom planu.